Nezim Halilović Muderis, nakon uspješne završene četvrtih susreta bošnjačkih nevladnih organizacija, vaš kratak osvrt i komentar na sve ovo. Raduje me svaki susret naših Bošnjaka, pogotovo ovaj četvrti susret nevladinih bošnjačkih organizacija koje su i kroz ovu diskusiju i kroz ovu aktivnost, odnosno odluku i da se zvanično, formalno, pravno registruje ova koordinacija, pokazali svoj visok nivo svijesti i u isto vrijeme pokazali da mi Bošnjaci moramo da idemo, znači nemamo apsolutno nikakvog drugog rješenja osim da idemo u pravcu našeg međusobnog izbližavanja, jačanja našeg međusobnog povjerenja i isto vrijeme razvijanja dugoročne strategije za očuvanje naše domovine Bosne i Hercegovine, ali i očuvanje našeg vjerskog, nacionalnog, kulturnog i drugih identiteta koji potvrđuju da će kroz to inšallah ostati cjelovita naša domovina Bosna i Hercegovina. Hvala vam puno.